Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u emisiju Nakon bojišnice. Na početku treće emisije vodimo vas u Viroviticu, gdje je održana javna tribina o Domovinskom ratu na području Virovitičko-podravske županije. Tribinu je organizirala Hrvatska zajednica udruga roditelja poginulih branitelja Domovinskog rata s ciljem da se njihova djeca nikad ne zaborave. Svojim su statusom u društvu istaknuto je zadovoljnim, a dok su živi nikada neće prestati održavati sjećanje na Domovinski rat. Ni 23 godine od pogibije sina, Anđa Oljačić ne odustaje od nauma da Domovinski rat spasi od zaborava. Sjećanje na taj najteži dan u životu i danas ukaže živa. Sina koji je bio pripadnik Crnih mambi izgubila je na samom kraju rata. S tim se jako teško nositi, jednostavno naučiš s tim živjeti. Crne mambe su posebni dečki koji ne dozvoljavaju da mi budemo sami. Na godišnjicu nas posjećuju, obilaze. Na godišnjicu su svi oko grobova, oko obitelji, tako da oni baš tu godišnjicu nastoje što bolje organizirati, da mi što manje razmišljamo o tome. Pomaže im i razmjena iskustava u udruzi koju su i osnovali kako bi pomogli jedni drugima. Mi smo se u udruzi svi nosili s tim kako smo znali, organizirali smo razne tečajeve od slaganja cvijeća, od koje čega, tako da što manje razmišljamo o tome. Organizirali smo naravno u udruzi svojoj, imamo njihove panoje. Koliko god mi izbjegavali, tema rat se uvijek namjestne i njihova pogibija. Dogovorimo se, danas nećemo više o tome pričati i nakon 15 minuta ne čujemo se i onda se čujemo da pričamo jednu te istu priču. U Virovitici su ispričali priču o Domovinskom ratu u Virovitičko-podravskoj županiji, gdje je i započela obrana Hrvatske. To je jedan od naših programa, jer svi naši programi temelje se na očuvanju sjećanja na poginule branitelje i dignitet Domovinskog rata, jer ipak smo mi u tome ratu izgubili djecu, a onda je cilj da svake godine budemo u drugoj županiji, jer su ovdje roditelji svih krajeva Hrvatske. To se svake godine održava u drugoj županiji s temom te županije. Mi smo jučer obišli Jasenaš, Đulovac, Voćin, Četekovci, završili Slatin i sinoć smo vratili kasno u Milanovac, tako da smo mi taj dio jučer odradili. To su teme koje se ne mogu izbjeći. I o kojima smatraju imaju što reći. U temeljima naše zemlje su ugrađeni životi naše djece i htjeli bismo da se to nikad ne zaboravi. I da se vidi koji uopće odgajaju tu djecu i u kojem duhu. Eto, to je zadatak nas roditelja, još ovo malo da trajemo. To nama puno znači, što je i vidljivo osnivanjem tih udruga. Mi smo se okupljali, u početku se s nama niko nije bavio. Tako da među roditeljima je, to je bilo jedna eliminacija stresa, druženje, resocijalizacija. Vidite da smo zato i umreženi toliko, jedni drugima smo se mogli izjadati. To je bio cilj, a na koncu smo se morali onda i boriti za egzistenciju kroz Zakon o hrvatskim braniteljima. Danas su statusom koji imaju, kažu, zadovoljni. Nama status materijalni to nije upitan. Nije nam ni bio nekad toliko važan. Nama je važno da se oni ne zaborave i da se o njima priča, da se o njima vodi briga, da njihova žrtva nije uzaludna, a status naš je čisto okej. Okay. Ipak roditelji poginulih hrvatskih branitelja i dalje su jedna od najranjivijih skupina u društvu. Kad sam ja došla 96. u udrugu je bilo 169 ljudi, sad ima 30, onda možete misliti koliko je ljudi, i od ti 30 su na jedno ili dvije štake, onda možete misliti koliko je ljudi umrlo, koliko je stres učinio ipak svoje, makar mi njega poguravali, ali on ipak čini svoje. Ovakve im druženja, kažu roditelji, pomažu u nošenju zboli, ali i u čuvanju istine o Domovinskom ratu. Nju su uz predstavnike državne i lokalne vlasti na tribini u Virovitici slušali i učenici Virovitičke osnovne škole, da se Domovinski rat i sve njegove žrtve nikad ne zaborave. O nedavno održanoj javnoj tribini u Virovitici razgovarali smo i s gospođom Anđom Oljačić, predsjednicom udruge roditelja poginulih hrvatskih branitelja grada Virovitice, koja tu dužnost obnaša od 1996. godine. Tribina o Domovinskom ratu se organizira već nekoliko godina, odnosno ovo je već 15. tribina, 15. županija. To je projekat Hrvatske zajednice
udruga roditelja poginulih branitelja, jer mi smo dio te hrvatske zajednice i surađujemo sa hrvatskom zajednicom. Hrvatska zajednica ide s tim projektom prema Ministarstvu branitelja i Ministarstvo branitelja nas podržava u tom projektu. Ove godine je bila na redu Virovitičko-podravska županija i događanja na samom početku rata, odnosno početak rata u Virovitičko-podravskoj županiji, a vjerojatno i mnogi, ako ne mnogi okolo, mi Virovitičani svi znamo da je rat u biti i počeo u Virovitici, tako da je tribina imala dobar odziv i dobro je odjeknula u javnosti, jer samim tim što je rat počeo tu i imalo se tu šta snimiti, pokazati, kazat o toj tribini, nadam se da je bila vrlo uspješna, bar po povratnim informacijama, da je bila vrlo uspješna, odziv je bio jako dobar, najviše nas veseli što su bila djeca iz osnovne i srednje škole i u biti tribina se i održava zbog njih, a ne zbog nas. Evo, koje ste to konkretne teme istakli upravo na toj tribini? Na toj tribini su bile teme očuvanja sjećanja na Domovinski rat. U tim konkretnim temama su govorili ljudi koji su najpozvaniji o tome da govore, odnosno živi sudionici toga rata, toga početka, samog početka Domovinskog rata. To je bio gospodin general Dečak, uvodni dio je dao gospodin Davor Špoljarić, uokvireni dio. Poslije je bio iz Slatine, zastupili smo naravno cijelu županiju, jer to je tribina ne u gradu Virovitici, nego u Virovitičko-podravskoj županiji. Gospodin Černi je zastupao Slatinu i gospodin Sokol je zastupao Orahovicu, s tim da je tribina, svi predavači su imali kao uvod kratke dokumentarne filmove kao uvod u tribinu, i to još jedan plus koji je toj tribini dao malo svečaniji i bogatiji značaj, bar smo tako izvješteni. I tribina je, glavnom se tribina svodi na očuvanje spomena na Domovinski rat, da se ne zaboravi. Naziv tribine je da se ne zaboravi. Da. Čuvamo li mi dovoljno to sjećanje na Domovinski rat i promoviramo li dovoljno te vrijednosti? Mislite na grad Virovitici ili općenito? Općenito. Ako se tiče grada Virovitice, odnosno županije, mislim da da, relativno da, dobro koliko je u mogućnosti, a općenito mislim da ne. Da se mnogo bolje i mnogo više može. Da se jednom shvati da je Hrvatska stvorena na temeljima, nemam ja protiv drugoga nikoga ništa, ali Hrvatska je stvorena, hrvatski branitelji su stvorili Hrvatsku državu i to moramo s tim raščistiti. Mislim da baš ne, što se tiče udžbenika naši, mislim da ne, što se tiče sata povijesti, trude se naši branitelji da koliko mogu i gdje mogu održe predavanja djeci. Ima čak i roditelja koji se trude da negdje u svom gradu nešto kažu toj djeci. Dovode se djeca i na spomene obilježja, i sad sam gledala na Trokutu da je bilo puno djece. Tamo gdje moj sin poginuo u Dubici isto dođe uvijek razrede, dva djece, čak nekad dođe autobus djece iz Zagorja. Ali mislim da je to sve malo. Da to bi trebalo malo bolje biti zastupljeno. Što se tiče Virovitice, mi smo dosta zadovoljni u Virovitici, je to ok. Upravo se time bavi i vaša udruga, njoj ste predsjednica već 22 godine, pa evo, kako je vaše iskustvo u radu u toj udruzi? Iskustvo, rat se dogodio ovdje nama, nije se dogodio tamo nekom. Nas roditelje je pogodio na najsuroviji način na koji se može pogoditi. Uzeo nam je djecu, ubio nam je budućnost. A kad ti ubio dijete, ubio ti je budućnost, te ostaješ živjeti u nekakvoj prošlosti u kojoj su oni živjeli. Ali zbog njih i zbog njihovih ideala mi smo se trudili, udruga nam je pomogla u okupljanju, udruge nam je pomoglo da se održimo, da čuvamo na njih uspomenu nekako zajedničku, a mi smo generacija koja je sahranila jednu generaciju. I to je, teško se iz toga bilo izvući, ali nismo klonili duhom, održali smo se, nismo se rascjepkali, nismo se dijelili. Nas je odljev prirodan.
nama je otkucava biološki sat i mi se prirodno smanjujemo. Mi se niti dijelimo, niti osnivamo neke druge udruge, ni ništa. Mi smo uključeni u hrvatsku zajednicu i od prvog dana do današnjeg dana. Jedini, kažem, nama je odljev prirodan. Ja sam došla u udrugu prije 22 godine gdje je bilo 169 roditelja. Od tih 169 možda je 20-ak bilo iz Vukovara, Pakraca, prognanika, koji su se kasnije vratili. Sve ostalo je prirodnom smrću umrlo, tako da sad imam 30-ak pokretnih roditelja. Onda znate kako mi se gasimo na taj način. Mi se ne dijelimo, ne isključujemo, ne uključujemo, ne prilazimo u druge udruge, nego jednostavno prirodno odumiremo. To je zakon prirode. Da. Što je zapravo, s obzirom da vam stalno opada, rekli ste i sami evo sada, broj vaših članova, što vas i dalje motivira na rad u udruzi? Pa u našem statutu jednog dana, kad ne budemo više mogli imati, kad članstvo naravno osuće se, po našem statutu našu udrugu mogu voditi djeca poginulih branitelja, mogu preuzeti i mogu preuzeti braća i sestre poginulih branitelja, što ima slučajeva već. Jer mi kao hrvatska zajednica imamo program, posjećujemo sve enklave u Bosni i Hercegovini gdje žive hrvatski narod, ali i kod njih je to već zaživilo da im djeca i braća i sestre preuzmaju udrugu, to će vjerojatno i kod nas. I možemo se priključiti udruzi nekoj drugoj, odnosno udruzi udovica koja je nama najbliža, ili udruzi invalida, ako nas htjedne prihvatiti. No, koliko nas ostane, nas će sve jedna naša stradalnička udruga prihvatiti, jer i sad mi ne bi ništa mogli provesti da nije svi tih udruga, koordinacije. Mi smo na našem gradu, odnosno bivšoj općini Virovitica, uključeni u koordinaciju udruga i djelujemo kao koordinacija. I ja ne bi više ništa mogla organizirati sama, ni odlazak u Vukovar, ni odlazak na Brusnik, ni odlazak u Mariju Bistricu, ni bilo šta, ni odlazak na hodočašće u Voćin, koje je sad 13.12. da nije drugi udruga. To moja udruga više ne može. Mi smo kao udruga, kad sam ja došla, obišli svetište u Lurdu, u Rimu, u Padovi, obilazili smo Veneciju, sva ta okolo svetišta, Međugorje nekoliko puta, što to više sad za nas nije moguće. Nego se samo priključujemo onoj udruzi koja to organizira, ali sve naše udruge proizišle iz Domovinskog rata nas prihvaćaju i tu nema nikakvog pogovora da ćemo mi dok i zadnji ne umre biti ostavljeni, prepušteni sami sebi. Ne, nećemo, sigurno, garantiram to, bar kod nas. Evo, s kakvom sve problematikom ste se susretali ovih 20 godina? Što je nekako najizraženije bilo? Na početku samom je bilo malo problematike kod ostvarivanja prava. No, roditelji su u vrlo jednom zavidnom roku ostvarili svoja prava. Nismo mi nikad bunili se protiv nečega, da nam je, učestvovali smo u donošenju zakona. Ništa se nije bez nas uradilo, bez naše pomoći ili bez naše sugestije ili nečega, tako da mi nismo imali nikakvih problema, a i sa ostvarivanjem prava roditelji nisu imali nekakvih problema, tako da je nama bio jedan jedini glavni cilj da se oni ne zaborave, da se redovito obilaze, da se vodi briga o njima i da se spomen obilježje posjećuju, da se ravnomjerno to posjećuje, da se ne obilazi jedan više ili manje. To je nama bila glavna problematika. Obilježavanje mjesta pogibije, i to nam je bilo, to je grad Virovitica odradio jako dobro. Sva mjesta pogibije na našoj bivšoj općini Virovitica su obilježena. Tako da mi tu nismo imali nikakvih problema. A dok udruga invalida i udruga udovica, one su imale vjerojatno više problema kod ostvarivanja prava i donošenja zakona, tu smo i mi pomogli koliko smo mogli. Ali mi tih problema nismo baš nešto imali, mi smo mogli samo s njima sudjelovati. Tako da je to što se tiče te strane. Naša glavna zadaća je bila da mi to lakše prebolimo i da se oni ne zaborave. To je naša glavna zadaća bila. Evo, organizirate stvarno puno događaja. Jedan od tih je i ova zadnja tribina o kojoj smo pričali. Što vam sljedeće slijedi, odnosno čemu ćete se sada sljedeće posvetiti? Prije tribine, svih ovih godina, do unazad možda jednu godinu dana, od dio Slavonije, od Virovitice do Vukovara, Broda, Nove Gradiške, Siska, Pakraca, Lipika, smo imali druženja.
tradicionalna druženja svake godine u drugom gradu, u drugoj županiji i to smo godinama održavali, ta druženja, i roditelji iz tih gradova dolaze u Viroviticu, poslije Virovitica ide u te gradove koje je sljedeći organizator, tako da još malo, ne u onom broju, tu su znali dolaziti roditelji autobusima, ne u onom broju, pa smo imali druženja gore u Đurađu, gdje su već velike dvorane i tako, ne u onom broju, isto potrudimo se održati ta druženja, božićne domjenke, druženja nekakva za Božić i to, ali ne u onom broju u kojem kažem, zbog prirodnog odljeva, zbog sve manje pokretljivosti ljudi, ali nadamo se, trudimo se i to. Sad se nam svodi božićne druženje, sad se to pokušavamo organizirati, da to nekako nadomjestimo, to prazno mjesto za stolom, da smo mi tu nekako i u prvom planu i tako, to je jedino sad. Nam ostaje. Evo, hvala vam lijepo na razgovoru i sretno u vašem daljem radu. Hvala vama. Kao i obično, u nastavku slijedi naša rubrika Branitelji u zajednici, u kojoj donosimo pregled najvažnijih braniteljskih događaja u proteklom razdoblju. U organizaciji HVIDRA Virovitičko-podravske županije prije dva tjedna u Slatini su održane braniteljske sportske igre u sjećanje na dvojicu poginulih hrvatskih branitelja, Mirka Vučetu i Tomislava Mikića. Natjecali su se branitelji u 4 sportske discipline i pokazali zavidnu razinu tjelesne i kondicijske spremnosti. Mirko Vučeta i Tomislav Mikić, dvojica su poginulih hrvatskih branitelja po kojima ovaj memorijal, održan proteklog vikenda u Slatini, nosi ime. Njima u čast, ali i drugim braniteljima, ovo se natjecanje održava već 10. godinu za redom. Često puta koristimo krivi termin stradali u Domovinskom ratu, znači poginuli. To su branitelji koji su dali nemjerljiv doprinos u Domovinskom ratu jer su poginuli najvredniji. Godinama, evo, i kao predsjednik županijske HVIDRA pokrenuo sam ovaj memorijal iz razloga što u jednoj sinergiji sa Ministarstvom hrvatskih branitelja, čiji sam sada evo dužnosnik, dobili smo prostor da kroz projekte koje nominiramo se sjetimo nestalih hrvatskih branitelja. Svi okupljeni naglasili su važnost takvih susreta, ali i obilježavanja značajnih obljetnica Domovinskog rata u kojima se treba sjetiti onih koji više nisu među nama. Prije svega ovo je druženje, ovo je odavanje počasti, ne samo poginulim našim prijateljima i nestalom Mirku Vučetu, već i svim pripadnicima 64. samostalno bataljune i 64. brigade. Kroz taj memorijal smo otrgli od zaborava i evo, vratili sjećanje na jednog od junaka i prvih dragovoljaca ovdje kad je u pitanju Slatina. Posebice bih istaknuo da smo u prethodnim godinama znali imati u večernjim satima kroz taj memorijal određenu tribinu, pa želim osvijestiti sjećanja da smo prvog tog memorijala se sjetili zdravstvenih djelatnika. A napravili su to branitelji 10. put za redom. Iako su u samom početku održavali javne tribine u kojima su progovarali o braniteljskim problemima, unazad nekoliko godina odlučili su se i natjecati. Ove godine u 4 discipline. Ovdje su sve udruge proizašle iz Domovinskog rata koje sudjeluju i potpomažu rad udruge HVIDRA VPŽ. O konkretnom broju, ako govorimo, to je znači 8 ekipa, broj ljudi je negdje otprilike preko 80. Ovdje smo uvrstili jedan stolni nogomet, sport naše mladosti, visokog lana, streljaštvo, pikado, šah, sve one discipline znači, u kojima naše branitelji, dragovoljci invalidnog rata provode svoje slobodno vrijeme. Nismo sportske igre uvijek održavali, većinom smo imali tribine. Dakle, pozvali smo nekog od javnih osoba koje su uključene u takve akcije koje znaju, pa smo onda uključili povremeno i psihijatre, psihologe, ne znam, sociologe, čak i povjesničare, pa smo održavali tribine u stvari. Da. Najboljima u svakoj disciplini su uručene medalje, a sve nazočne branitelji su pozvali na 10. hodočašće hrvatskih branitelja Hrvatske vojske i policije Gospi Voćinskoj 13. prosinca. ...28 godina prošlo je od prvog dobrovoljnog naoružavanja pričuvnog sastava Orahovičke policije, kada je u obranu novostvorene domovine stalo prvih 50 ljudi. Prisjetili su se tog važnog događaja u Crncu i obilježili ga polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod tamošnjeg spomenika hrvatskim braniteljima.
Bili su prvi kada je trebalo stati u obranu Hrvatske, a danas, 28 godina nakon što su prvi put zadužili oružje s kojim su branili domovinu, s ponosom se prisjećaju tog razdoblja. Jedan od njih bio je i Robert Kuzmić, u to vrijeme policijski djelatnik. Ja sam bio djelatnik policijske postaje u to vrijeme. Znači, pola nas je bilo Hrvata koji smo bili lojalni novoj državi i novoj demokratskoj vlasti. Na jedan dio kolega nismo mogli računati, nismo im mogli vjerovati. Znači, u to vrijeme je samo 20 policajaca branilo ovaj teritorij. A bio je to teritorij izložen neposrednoj opasnosti od srpskih agresora i mogućeg napada. 18. listopada 1990. godine prvi dobrovoljci uzeli su oružje u ruke i rekli ne agresoru. To je dan kada je prvih 50 pripadnika pričuvnog sastava policije dragovoljno u to vrijeme preuzelo noći naglo, preuzeo odore, oružje i opremu, pristupilo ratnom rasporedu da bi stali u obranu Republike Hrvatske i nastavili su dalje tokom 90. 91. na području bivše općine Orahovica obnašati sa djelatnim sastojom, su osiguravali mir i red na području općine. Ne smijemo zaboraviti obljetnicu. Ovo je jedna velika obljetnica. Tada je se stvorila okosnica obrane i jasno da svaki onaj pripadnik tada pričuvnog sastava policije koji je imao i evo osobno naoružanje lako, donio je sigurnost u svoju obitelj, poglavito na ovom prostoru. Nakon čega je, nekoliko dana poslije, naoružan i drugi ešalon s 50 pripadnika. U oba ešalona bilo je oko 100 policajaca koji su tada uz djelatni sastav činili jezgru obrane na tom području. Od štaba teritorijalne obrane grada Osijeka dobiveno je još 50 kalašnikova, te je ovoga još 50 pripadnika pričuvnog sastava, ukupno znači 100 ljudi i 20 pripadnika djelatnog sastava držali obranu, znači bivše općine Orahovica 90. i dijela 91. do osnivanja voda specijalne policije. A nakon toga se pristupilo i osnivanju Zbora narodne garde i ostalih profesionalnih jedinica koje su obranile taj kraj. I uvijek pozivam, znači, sve te naše hrvatske branitelje koji su dali nemjerljiv doprinos da kad god mogu sudjeluju u svim aktivnostima, da se angažiraju i dođu. I da, kako su naglasili organizatori, gdje god bili, šire istinu o Domovinskom ratu. Kako bi još jednom podsjetio na Domovinski rat, ratne strahote, zajedništvo, ali i ponos koji je tada među njima vladao, orahovački branitelj Miroslav Tot u Virovitici otvorio izložbu ratnih fotografija Sjećanje na Domovinski rat. U 10 godina, koliko već skuplja ratne fotografije, Miroslav Tot sakupio ih je više od 1100, a jedan manji dio taj orahovački branitelj izložio u Virovitici. Izložba nosi naziv Sjećanje na Domovinski rat. 10 godina prikupljam tih ratnih fotografija i na našem području već organiziramo od Orahovice do Virovitice već nekoliko godina izložbu ratnih fotografija da se ne zaboravi Domovinski rat na našem području. Jednostavno, mlade generacije ne znaju i zaboravljaju da su njihovi djedove, bake i očevi sudjelovali u Domovinskom ratu i to nam je cilj da se taj Domovinski rat ne zaboravi. To nam je moto ove naše izložbe. I zato želim u svakom mjestu u županiji doći s tom izložbom. Sad kad pogledam sve te fotografije, teško je, jer kad pogledam, puno ih nema. Koji su bili živi, više ih nema. Danas jesmo, sjedimo, pričamo, šalimo se, za 5 minuta nema. Ljudi nema. Znači, svaki rat ima svoje strahote, a kad se spomene riječ rat, mislim da je to najveća strahota. Osim ratnih strahota, izložba prikazuje branitelje s Virovitičkog, Slatinskog i Orahovačkog područja u akcijama, u trenucima odmora, ali i tijekom oporavka u bolnicama. Naš Virovitički kraj, posebno Virovitica, premalo ističu ulogu Virovitice u Domovinskom ratu. Doista, kako je napisao i kako glasi naslov knjige našeg počasnog građanina pokojnog Milana Vukovića,
Rat za Hrvatsku je počeo u Virovitici. Treba prikazivati i posjećati prvo sam sebe, onda svoje bližnje oko sebe, pa i mladež, našu Hrvatsku, jeli, djecu, mladiće i širu javnost, pa i međunarodnu zajednicu. Mi u Hrvatskoj nemamo se čega srami, Domovinski rat znamo da je bio oslobodilački, to je svetnja i sam se bio ovdje i sudionik Domovinskog rata. Uz izložbu održana je i tribina o pravima hrvatskih branitelja. Ima još dosta branitelja koji su nezaposleni zbog, znamo kakva je situacija gospodarska u državi, dosta je njih koji nemaju nikakva prava, ostvarili su status hrvatskog branitelja, nemaju recimo mirovinu, nemaju plaću i tako dosta, u dosta nezavidnom su položaju, jeli. Konačno i Ministarstvo branitelja ima svoj odjel u Virovitici, jer doista Zagreb je jako daleko, a naši branitelji, nažalost, nisu dovoljno upućeni u svoja prava. Evo, uz Božju pomoć i svih onih koji su u tome sudjelovali, došao je pravni gospodin Ante Krišto, koji će sigurno puno doprinijeti ostvarivanju prava branitelja u ovom našem virovitičkom kraju. No iako još nisu svi ostvarili svoja prava, odlučni su kada govore o razlozima svojeg odlaska u rat. Nisam u rat otišao zbog čina, zbog mirovine, zbog nekakvih prava, nego sam otišao stvarati Hrvatsku. Još uvijek gledam na to koliko ja mogu dati domovini, a ne koliko će domovina dati meni. Branitelji na fotografijama svjedoče o vremenu stvaranja i obrane Hrvatske, te u sjećanje na vrijeme od prije 30 godina pozivaju i podsjećaju mlade naraštaje da to vrijeme hrvatske povijesti ne smije biti zaboravljeno. A izložbu fotografija možete pogledati do 1. listopada u prostorijama dnevnog boravka Gradskog društva Crvenog križa Virovitica. U našoj emisiji donosimo vam i najvažnije i najaktualnije braniteljske vijesti, što je naša sljedeća rubrika. Po završetku normativne izrade nacrta prijedloga zakona o osobama nestalim u Domovinskom ratu u Ministarstvu hrvatskih branitelja održan je treći sastanak radne skupine za njegovu izradu. Nacrt prijedloga zakona težišno je usmjeren na unapređenje rješavanja sudbina osoba nestalih u Domovinskom ratu, a dodatno mu vrijednost daje i viši stupanj zaštite prava obitelji kako bi znali sudbinu svojih nestalih članova, jasno i jednoznačno propisane obveze svim čimbenicima u procesu traženja te rješavanje pitanja nadležnosti u procesu traženja u odnosima sa susjednim državama. Nakon održanog sastanka slijedi postupak prethodnog i javnog savjetovanja kako bi se prikupili stavovi i prijedlozi zainteresirane javnosti i državnih tijela u vezi s nacrtom prijedloga zakona te se na vrijeme uklonile moguće slabosti i negativni učinci. U Ministarstvu hrvatskih branitelja je godinu dana od potpisivanja sporazuma o suradnji na realizaciji potencijalnog otkupa proizvoda zadruga hrvatskih branitelja za potrebe industrijske prerade u tvrtki Podravka za razdoblje od 2018. do 2020. godine održan radni sastanak na kojem su analizirani ostvareni rezultati protekle sezone i dogovoren nastavak provedbe suradnje. Suradnja je započela kao rezultat prepoznavanja mogućnosti pružanja podrške hrvatskim braniteljima u plasmanu njihovih proizvoda i osiguravanja redovitog otkupa proizvoda, ostvarivanja međusobnog povezivanja domaćih proizvođača, razvoja domaće poljoprivrede i udjela domaćih sirovina u gotovim proizvodima. U 2018. godini od obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava hrvatskih branitelja i braniteljskih zadruga ugovoren je otkup više od 535 tona voća i povrća za potrebe industrijske prerade Podravke i to više od 320 tona povrća te više od 215 tona voća. Bilo je to sve za danas, dragi naši gledatelji i poštovani hrvatski branitelji. Svoje prijedloge i komentare nam i dalje možete slati na našu e-mail adresu redakcija.plava.tv@monkey.gmail.com. Rado ćemo se odazvati vašim pozivima, a novi susret zakazujemo za 2 tjedna. Hvala na gledanju.